Komarci se redovito tretiraju, no to kao da nema učinka jer čini se kao da ih je sve više i više. Kako kaže osječki gradonačelnik Ivan Radić, u lipnju su ih intenzivno tretirali i uspjeli ih pobijediti. No nakon velikih nevremena i plivnog vala koji je poplavio Kopački rit, komarci su se opet namnožili. Mi se borimo s njima i što bih rekao i u drugoj rundi. Naime, ja ću samo reći jednu usporedbu da smo mi ove godine proveli 86 tretiranja što sa zemlje, što iz zraka. U prethodnoj godini je grad Osijek proveo 36, a u 2019. 33. Mislim da dovoljno govori o ozbiljnosti kojim se bavimo i kojim smo pristupili tome. Zaprašili smo preko 48.000 hektara površina. Poznato je da su učinkovita tretiranja iz aviona iznad grada nedozvoljena. Stoga se sada na ovaj način tretiraju samo rubni dijelovi grada. A redovito se komarci tretiraju i sa zemlje. A učinak je do sada... Recimo da u Đavoljoj gredi vi u Klopci imate 45.000 komaraca, u gradu Osijeku preko 1.000, tako da učinak je vidljiv. Ali za svaki slučaj Zavod za javno zdravstvo provodi monitoring na komarce i poslije svakog tretiranja broj komaraca u klopkama, ukoliko je učinkovitost ispod 50%, ide ponavljanje tretmana o trošku izvođača. Nažalost, radi se o problemu koji desetljećima muči grad, dodaje Radić, te ističe da se nikada ovako intenzivno nije borilo protiv komaraca, a i ovoga puta pomogla i vlada, koja je za suzbijanje izdvojila 3 milijuna kuna. Ja ću iskoristiti ovu priliku da apeliram, zamolim, ali i posjetim sve načelnike susjednih općina da je njihova zakonska obveza špricati komarce, jer nama je problem u gradu Osijeku kad ih špricamo, ako okolne općine oko Osijeka ne špricaju komarce, nažalost oni u roku 24 sata dolete u grad Osijek i onda mi imamo konstantu borbu s njima, koja se nekad našim sugrađanima čini bezizlazna, ali evo, pobjedit ćemo i ovaj puta. Iz toga ostaje nadati se da će bar do iduće godine naći model kako općine primorati na tretiranje, ali od proljeća provesti kvalitetna larvicidna tretiranja, odnosno uništiti komarce još kao ličinke, što je samo jedan od preduvjeta kako bi se smanjio broj komaraca.